pomoć će nam druga, bi sve treba da bude spremno. Pa drago djece, ne mogu ja brže, stara sam. Joj Rijade, pa i ti pomozi malo, što samo buljiš u taj telefon? Čuj, pomoz, pa da moj možda druga dolazi, 100% bi ti pomogao, ali ovako rate sad sam. A na kraju ćeš i ti doći tu da s nama ovdje jedeš, piješ, tako to uvijek bude. Tiše, djeco, šta se svađate? Pa zar ne osjećate ovu novogodišnju čaroliju? Kad se samo sjetim svoje mladosti. Sigurno ti je bilo veselo, ali ja sad ovdje moram sjeti sa svojom dosadnom sestrom i njenim drugima. Treba da se opustite i uživate. Lejla, da li ti pravila ove kekse? Odlične su. Aha, kod Remzi. Platiš 5 maraka i da vidiš kako su dobri. Bako, hoćeš ti da probaš jedan, da nam napraviš iste kao kod Remzi? Hajde, aj men da probam jedan, pa da vidimo kako su. Joj, baš mi je drago što ste kod nas, da zajedno možemo dočekati novu. I nama je drago, ali koji su planovi za večeras? A možda da igramo čoveče na ljudce? A šta mislite da vam ja pročitam jednu priču? Brže će vam proći vrijeme do nove godine. Joj, bako, kako ti ne dosadi više čitati te knjige? Stalno ih čitaš, a niko te ne tjera. Teta Selma, ja bi volio da nam čitate. Super, Maša nam uvijek spominje vaše priče. Pa hajde, bako, čitaj, ali nam čitaj nešto što je realno, nemoj neke svoje fantazije. Pa hajde, da vidimo šta je ovdje ima. Evo ga. Davno prije, u predivnom dvorcu, živio je jedan zločesti mladi princ. Imao je sve što je mogao poželjeti, ali nikada sa ničim nije bio sretan. Jedne noći, dok je sjevala oluja, stara prosjakinja pokuca princu na vrata i upita ga da li bi je mogao pustiti u svoj dvorac. U znak zahvalnosti ponudila mu je lijepu crvenu ružu. No princu je njezin izgled bio odbojan, pa je naredio straži da je izbaci. Tada ga je starica upozorila. Ljepota nije u vanjskom izgledu, ona leži u unutrašnjosti, u srcu. Nakon toga pretvorila se u lijepu čarobnicu i bacila je kletvu na cijeli dvorac i sve one koje žive u njemu. A mladog princa je pretvorila u ružnu divlju zvijer. Prije nego što je otišla, princu je rekla sljedeći. Ako naučiš voljeti i budeš voljen, bit ćeš spašen od ovog prokletstva. Ova ruža koju ću ti pokloniti, cvjetat će do tvog 21. rođendana. Kada otpadne njezina zadnja latica, ili ćeš ostati zvijer zauvijek, ili ćeš se osloboditi prokletstva. Sve je na tebi. Draga bako, jes lijepa priča, ali mi nismo više toliko mali da vjerujemo u te čarolije. Draga djeco, zar stvarno ne vjerujete u čarolije? Pa naravno da ne vjerujemo. Bajke su samo tu da nam učine djetinstvo ljepšim. Nešto fakat kontam, šta bi bilo da se pisi nisu dosjetili čarolija? Pa kako šta? Pepeljga bi do danas ribala podove. Snjeguljica bi čekala princa u staklenom kovčegu. Crna ružica bi spavala, a zvijer rikala. Pa djeda mraza ne bi bilo. Misliš poklona? Sanki? Sobova? Nove godine. Ma šta to pričaš, Buna? Da nema nove godine, to je nemoguće. Čekajte, djeco. Meni to zvuči poznato. Evo sad se sjeti kako je meni moja baka pričala, da je njoj njena baka pričala, kako je nekada davno nestalo nove godine i kako bi se to moglo ponoviti. Ma daj, bako, šta to pričaš? Kako da nestane nove godine? Ona je u kalendaru i ona mora doći. Pa mislim da nestane samo čarolije. Pa nema čarolije za nju. Šta vam je večeras? Ja mislim. Pa to su gluposti. Ljudi, pa mi su se toliko zadeverali oko čarolija da smo zaboravili da uskoro stiže nova godina. Za 5 minuta. Idemo se pripremiti za odbrojavanje. Može. Koliko još ima do nove godine? Nemamo pojma. Bako!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sretna nova godina! Nema nove godine. Čekajte, da, a nam sat nije pokvaren. Kakav sat? Vidite da nema ni nakita ni grickalica. Svi portali javljaju da se nešto čudno dešava oko nove godine. Bako! Bako, probudi se, nestala je nova! Bako, probudi se! Kažite nam kako se ju vi vratili. Morate biti dobri i sve će se popraviti. Bako, probudi se, šta pričaš? Ko mora biti dobar? Šta je bilo? Šta je bilo? Ja sam li umrla? Šta ste se oko mene ko vrane okupile? Bako, nestala je nova godina. Reci nam kako ste vi uspjeli vratiti. Koliko se sjećam, meni je baka govorila da se nova godina sama vrati kada među ljudima zavlada ljubav i dobrota, dok je mržnja i zloba među ljudima nema spasa. Pa kako da joj pomognemo? Šta da učinimo da joj vratimo? Kako da kažemo ljudima da je potrebno da vratimo ljubav i dobrotu? Da sve bude okej. Okay. Imam ideju. Došlo je vrijeme da iskoristimo ovisnost o telefonima u ovoj bitci. Kako si to zamislila? Ovako, kao što znate, ljudi su stalno na mobilnim telefonima i na društvenim mrežama. Ono što nije objavljeno, kao da se nije ni desilo. Dobro, Leila, nećuš nam sad peglati sa društvenim mrežama. Govor šta je ideja. Baš tako, prijeđi na stvar. Trebamo uzeti svoje mobilne telefone i uzeti i snimiti reelse i videe i podijeliti na društvenim mrežama. Objasnimo im samo šta se desilo i da će nas samo ljubav i dobrota spasiti. Može, ja ću vas snimati. Kad se male ruke složi. Sve se može, sve se može. Dragi naši odrasli, okrenite se jedni drugima. Toliko ste se zaboravili da nas je nova godina napustila. Volite sebe, nas, jer ljubav je ono što će da nam vrati našu novogodišnju čaroliju. Pogledajte oko sebe. Pružite ruku svojim prijateljima, družite se. Toliko toga možete reći, uraditi, razgovorom olakšati probleme. Posjetite svoje roditelje i rodbinu. Hej vi odrasli, vrate nam novu godinu. Ne možemo živjeti ovako. Ljubavi bakina, budi se, nova godina je. Hajde, pokloni te čekaju. Baš si se uspavao. Ipak je tu. Nisam nas napustila. Hvala vam, dobri ljudi.